Velika potraga na moru tragično je završila. Muškarac je jučer otišao u ribolov i više se nije vratio. Pao je s broda u blizini otoka Iža, a jutros je, nakon velike potrage, pronađeno tijelo. Baš jučer 67-godišnjak je proslavio rođendan. Nikolina Radić. Trebao je večer provesti u restoranu sa suprugom za svoj rođendan. Umjesto toga, prijatelj je pronašao njegovu brodicu samu na moru. Vidi sam brod njegovu daljini, nisam vidio li on brod ili nije. Ali sam računao na, on je na lignjama i ja nastavio dalje. U 7:30 sam ja vidio da brod ide prema meni bez nikoga. Onda sam krenuo prema brodu, normalno odmah sam vidio da nema, pogledao sam što fali, zvao sam koga imam broj da vidim di je. Zvao je policiju i nije ju mogao dobiti. Imao je broj od brata pa je njega pitao je li ga vidio negdje. Brat ga je nazvao i kad sam čuo da zvoni telefon, onda sam vidio mobitel mu u brodu. I nisam znam što ću i krenuo sam lagano računajući gdje je možda pa. Znači, vezao sam njegov brod za svoj brod, vuka sam ga i vozi sam prema onoj lokaciji gdje bi ga možda vidi, gdje bi ga našao. U potragu su prvo krenuli prijatelji, mještani, bilo je barem 10 brodova, tražili su sa svjetlima, zatim je došla i lučka kapetanija i policija. Beživotno tijelo je bilo 2 nautičke milje jugozapadno od pozicije koju smo mi dobili. Između otoka Fulije i Kudije je bila dojava da je napuštena brodica i da je u njoj mobilni uređaj i da se u brodici ne nalazi nitko. Vrlo brzo se ustanovilo da se, o kome se radi, da je nestali ribar i dosta je jaka struja bila kad je njega jugozapadno skoro 2 nautičke milje odnilo u samu obalu otoka Iža. Sve se dogodilo na moru kod otoka Iža. 68-godišnjak je pretpostavlja se pao sa svog broda u more. Čovjek je sidio tu s nama, pričali smo, smijali smo se i ono, reka je idem ča, idem nešto pojesti, idem u ligne i mi kao dobro sve. I poslije mi smo se pripremali, imali smo ovdje koncert i došao je od njegove žene brat da njega nema. Našao je njegov brod i mobitel u brodu, a njega nema. I tu se digla panika. Angažirala se i središnjica za traganje. Na moru su bili do nekoliko minuta pred ponoć i s potragom nastavili u 5:30 ujutro. Tijelo je na kraju ipak pronašao jedan od radnika obližnjeg uzgajališta ribe u uvali Pardeščak na drugoj strani otoka. Pretpostavljamo da je od srca ili možda ni nešto od toga je bilo, jer bije iskusani ribar i dobar je bi plivač i sve, znači nije se utopio. Nije bilo nikakvih ni krvi, ništa da bi rekao neko udarac, sve je bilo na brodu namišteno kako driva. Bavio se sportskim ribolovom, imao je 68 godina, ali nije imao veće zdravstvene komplikacije za koje bi prijatelji znali, pa je nejasno što se na brodu dogodilo. Svaki dan je tapa vrše i diza ih je, došao bi sa lošim i dobrim vijestima i stvarno vesel čovjek, ono duša čovjek, kako bi mi rekli. Iž je mali otok, svi se poznaju, danas su svi mještani u potpunom šoku i tuzi. Naravno da sam ga poznivao, kao što su ga svi na Ižu poznivali, on nije Ižan, oženio je moju rodicu i tako je došao na Iž, ali bio je jako dobar i omiljen među svima nama. Jučer je bio koncert, njemu čast, svi smo bili tužni, Teddy Spalatona je šoto voće piva baš radi njega. Doznajemo kako je naložena obdukcija, koja do ponedjeljka neće biti napravljena, ali trebala bi rasvijetliti što se ovom iskusnom ribaru i čovjeku s mora dogodilo.